Nakon više od tri, a neki i četiri desetljeća rada u osnovnim i srednjim školama te vrtićima, u prošloj školskoj godini je u zasluženu mirovinu otišlo 76 učitelja, nastavnika, odgojitelja, tajnika, računovođa, kuharica, spremačica, domara i drugog nenastavnog osoblja. Započela sam prije 43 godine u osnovnoj školi Vinica, gdje sam radila 13,5 godina, a iza toga sam došla raditi na drugu osnovnu školu Varaždin. To je ujedno bila i moja osnovna škola koju sam ja 8 godina polazila. Rad s djecom je nešto posebno, lijepo i stresno. Uz djecu naučite puno stvari. Ono što me uvijek vodilo biti pravedan i dosljedan. Djeca vole slušati ako se postavite prema njima onako kako oni žele, ali uvijek s jednim odmakom da oni znaju tko smo mi, a tko su oni. Kad bi me netko natrag pitao koje zanimanje bi odabrala, vjerujte mi da bi natrag bila učiteljica. Tijekom radnog vijeka mnogo se toga promijenilo, no svrha učiteljskog poziva ostala ista. Prošli smo mnoge reforme, prošli smo uspone i padove, štrajkove, nemire, ovo ono, ali priznanje da se evo županija sjeti na taj dan nas učitelja, koji evo odgajamo djecu za cijeli život, postavljamo im temelje. Na koncu djeca u osnovnoj školi steknu neke navike za rad i već se polako opredjeljuju za svoje zanimanje tokom života. Prosječni radni staž djelatnika škola i vrtića koji su u prošloj školskoj godini otišli u mirovinu je 40 godina, a rekorderka je odgojiteljica dječjeg vrtića Varaždin Marija Cepanec, koja je u mirovinu otišla s 46 godina radnog staža. Svoj radni vijek su započeli gdje im je osnovno sredstvo bila kreda i ploča, a završili su ga sa tabletima. I sad kad vi pogledate tu jednu tranziciju, koliko je bilo stresa, izazova i za njih, a i za same učenike. Oni su to odradili sjajno, a to nam govore svi ovi sjajni naši učenici koji gdje god se pojave osvajaju medalje. Stoga evo još jednom hvala im na svemu što su učinili za naše društvo, za naše učenike i učenice. Naravno da očekujem da će te svoje umirovljeničke dane provesti sretno i u miru, a i također koristim priliku da ih pozovem i da dalje budu društveno aktivni, da se uključe u rad predstavničkih tijela, u rad udruga i da dalje pomažu svima nama. U osnovnim i srednjim školama Varaždinske županije danas radi gotovo 2900 djelatnika, od kojih je oko 2200 učitelja i nastavnika, te oko 700 nenastavnog osoblja.